Danas, na dan Dubrovačkih branitelja i 30. obljetnicu herojske obrane grada, minutom šutnje odajmo počast i zahvalnost poginulim hrvatskim braniteljima, jer ljubili su Hrvatsku iznad svega i civilnim stradalnicima Domovinskog rata, čiji su životi utkani u našu slobodu. Vječna slava i hvala. Strunicom oko vrata, u zajedništvu, hrabrosti, vjeri i nadi, rađala se sloboda i križ ratnih strahota, poginulih, nestalih, mučenih, prognanih, naša je pobjeda. Zahvalni budimo u zajedničkoj molitvi koju će za poginule branitelje i civilne stradalnike predvoditi fra Ivo Kramar. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Poštovane obitelji poginulih branitelja, poštovani izaslaniče predsjednika Republike Hrvatske, generale Marekoviću, poštovane izaslanice premijera Plenkovića, ministrice Vučković, poštovani izaslaniče predsjednika Sabora, Jandrokovića, Prostaviću. Poštovani branitelji i predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata, predstavnici vlasti Dubrovačko-neretvanske županije, poštovani gradonačelniče grada Dubrovnika, načelniče policijske uprave Dubrovačko-neretvanske, zamjeniče, načelnici postaja, dragi prijatelji. Ivan nam donosi u svome evanđelju da Isus rekao da nema veće ljubavi nego svoj život položiti za svoju braću, za svoje prijatelje. A veliki hrvatski pjesnik Nikola Miličević u svojoj pjesmi Najsvetija žrtva zapisao je: jedno je domovina u suncu i tišini, a drugo u krvi i smrti. Jedno je kad joj poklanjamo radost, a drugo je kad za nju dajemo život. Ova druga mnogo je teža i dublja. Ona urasta u nas i mi urastamo u nju. Svim svojim korijenjem, svakom kapi svoga znoja, svakom suzom i svakim drhtajem svojih ruku i svoga srca. Ona ostaje tako u nama i s nama kroz dane i stoljeća. Ostaje kao ono što je našem krvlju zapečačeno i našim životom označeno. Ostaje kao posvećen oltar. Svi smo mi prije 30 godina, koje je zadesio nesretni rat, sanjali drukčije snove, imali drukčije planove, ali mnogi od nas nismo se bojali odazvati i stati na branik domovine i stvoriti domovinu ovu koju danas imamo. Naši poginuli branitelji, policajci, civilne žrtve, djeca, obvezuju nas da od te domovine napravimo raj na zemlji. Da napravimo svjesni da je Gospodin pastir moj, da ni u čem ne oskudijevamo, da nas on na zelenim poljanama odmara i da nas na vrutke dihane vodi. Dragi prijatelji, naša braća posvetila su svojom krvlju ovu svetu nam domovinu. Zato molitvom koju svi znamo, obratimo se Bogu za sebe, za domovinu i za svoju braću, da spomen na ovu svetost nikad ne splasne i da ih Gospodin primi u svoj mir. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas
i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Gospodine Bože, Ti nad živima i mrtvima vladaš. Danas se sjećamo svoje poginule braće ovdje u gradu Dubrovniku. Molimo Te, primi ih u svoj mir, a nas pouči da bez sjećanja na svoje svetinje i urastanja u povijest svoje domovine nema ni nas. Po Kristu, Gospodinu našemu. Pokoj vječni darujem, Gospodine. Počivali u miru. Gospodin s vama, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Danas na dan Dubrovačkih branitelja i 30. obljetnicu obrane grada, u znak sjećanja na poginule branitelje, vijenac polaže Udruga roditelja poginulih branitelja Domovinskog rata Dubrovnik i Udruga udovica hrvatskih branitelja Domovinskog rata. Vijenac će položiti izaslanik predsjednika Republike Hrvatske, posebni savjetnik predsjednika Republike Hrvatske za veterane Domovinskog rata, umirovljeni general pukovnik Marijan Mareković. Polaganje vijenca, svećani konjak od stu, oj! Vijenac će položiti izaslanik predsjednika Hrvatskoga sabora, župan Dubrovačko-neretvanske županije Nikola Dobroslavić.
U znak sjećanja na poginule hrvatske branitelje vijenac polaže izaslanica predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Za polaganje vijenca svečani korak u stup, paj!